Ja sam i u uvodu ovih kvalifikacija najavio Belgiju kao našeg najvećeg suparnika u ovoj grupi za tu prvu poziciju, kao jednu modernu, mladu momčad, potentnu, u kojoj se dobro sklopilo iskustvo i mladost. I imaju ono što moderna momčad mora imati, imaju brzinsku sposobnost sa dobrom tehnikom kao temeljem koji im osigurava rezultate koje su postigli do sada. Igor Štimac tek je na jutrošnjem treningu imao sve reprezentativce na raspolaganju. Stigao je možda igrač u najboljoj formi trenutačno, Ivan Rakitić. Kapetansku vrpcu zbog izostanka Darija Srne u petak će ponijeti Vedran Čorluka, koji je sam zatražio druženje s novinarima. Prilično neuobičajeno na prvi pogled, ali je uskoro razlog postao kristalno jasan. Jedna moja izjava se uzela, interpretirala se krivo, jer je... Napisali su neki novinari da ozračje u reprezentaciji nije dobro, ali to se odnosilo na ozračje oko reprezentacije i tu sam rekao da je Belgija malo u prednosti jer imaju ozračje kako smo mi imali pred utakmicu sa Srbijom. Dejan Lovren je najvjerojatnija zamjena za Šimunića. Izbornik je potvrdio da za ovaj ogled postoji opcija s tri igrača u posljednjoj liniji. Mislim da smo svi dovoljno iskusni i dovoljno se bavimo nogometom da bi znali funkcionirati sa tri u liniji i sa četiri. Mislim da smo svi iza dosta polivalentni, da se prilagodimo svakom sustavu. Iz belgijskog stožera stižu informacije o ozljedi kapetana Vincenta Kompanija, koji je definitivno otpao za gostovanje u Zagrebu. Na Maksimir ipak stiže Marouane Fellaini, koji je zbog toga odgodio operaciju ruku. Pročitao sam u novinama da su tražili kolege neki komentar Davora Šukera o vama i onim koji Štimac odlazi, pa je on rekao, pričat ćemo o tome sutra. Je li vas smeta što nije rekao, ne, izbornik je sigurno? Ne. Davor je bio sa mnom tu cijelo večer, juče. Davor je tu sa momčadi cijelo vrijeme. Mi znamo da smo ušli zajednički u jedan ciklus, imam potpunu podršku i Davora, znam i da je cijeli HNS i za ovog u što smo zajedno krenuli. Nije ovo pitanje samo Igor Štimac. Ne traže oni koji su vikali jučer Štimac odlazi, samo odlazak Igora Štimca. Jer ako odem ja, sutra na redu je Davor, pa je na redu Zdravko, pa su na redu svi drugi. Prema tome, u hrvatskom nogometu traje jedna totalna destrukcija već dugi niz godina, jer subkulture koje su se našle, a koje su vrlo malene, koje su se našle na tribinama, rušilački se ponašaju. Potpomognute su medijima koji su po meni nehrvatski orijentirani, dobar dio tih pisanih medija, koji huškaju prije utakmica ljude na takve linčeve, pozivaju ih na jedno destruktivno djelovanje, ničim, apsolutno ničim u ovim kvalifikacijama nisu pomogli da se dogodi jedna pozitivna atmosfera na hrvatskim stadionima gdje je igrala hrvatska reprezentacija. Pa evo imamo različitost mišljenja kad je u pitanju igra većim dijelom utakmice. Statistika potvrđuje ono što ja govorim. Hrvatska je imala skoro 58% posjeda lopte, ne onako kao što je jučer u analizi prikazano na HTV-u i u današnjim medijima. Duplo više udaraca prema protivničkim vratima od Belgije i duplo manje napravljenih prekršaja od belgijskih igrača u odnosu na nas. S tu stranu, dakle, činjenice su da je Hrvatska igrala poprilično hrabro jučer, poprilično željno pobjede, nastojala je napraviti sve kako bi došla do pobjede na domaćem terenu. Protiv ovakvog protivnika kakva je Belgija, a što mnogi još uvijek ne žele priznat ni prepoznat da se radi o jednoj od najtalentiranijih i najboljih europskih momčadi, vjerujte mi, uopće nemam pritiska na sebe. Nemam, ne. Znate zašto nemam? Polazim od jedne osnovne stvari. Ja sam zajedno sa nekim ljudima koji su zaslužni za ono što jeste nogomet danas u Hrvatskoj, doveo hrvatski nogomet i HNS ovdje gdje jesu dugi niz godina. I polazeći od toga, u najmanju ruku imam razloga biti miran i biti na ovom mjestu i iskoristiti ili ne iskoristiti šansu i odraditi posao ili ga ne odraditi kako se od mene očekuje. Neće niko od mene zahtijevati ni ostavku, pogotovo ne u trenutku. Kad je ostvaren i osiguran play-off u kojem imamo dvije utakmice i mogućnost odlaska dalje.